S obzirom da u posljednjoj emisiji smo imali prilike vidjeti genijalan performans Franka Bušića, odlučili smo ga evo angažirati i u ovoj emisiji i vidjeti naravno njegovo novo remek djelo. Idemo. O, nikada nisam priželjkivao tamu s tolikom čežnjom. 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 Ma nije tebi momak ništa. Možeš ti raditi. Krv. Krv je moje svjetlo i moja tama. Blaženu noć su meni iskopali sa sretnim vidom iz očinjih jama. Od kaplja dana bijesni ogan pali krvavu zjenu u mozgu ko ranu. Moje su oči zgasle na mome dlanu. Ma nije tebi momak ništa. Možeš ti raditi. Oslobodi me, Bože, paklenog straha i tmine. Oslobodi moju dušu od grobnih aveti. Tražim ih bez straha. U njihovim jezovitim staništima nametnut ću im svoju volju. Zakon svjetlosti. Ma nije tebi momak ništa. Možeš ti raditi. Naređujem noći da zatrudni sjajnu hemisferu. Izađi o sunce, izađi. O mjeseće, sjaji jasnoćom i bljelinom. Nametnut ću im svoju volju, zakon svjetlosti. Ma nije tebi momak ništa. Možeš ti raditi. Njihova lica i obličja su užasna i čudna. Samo ja mogu njihovu srušenu ljepotu obnoviti. Tražim ih bez straha u njihovim jezovitim staništima. Nametnut ću im svoju volju. Zakon svjetlosti. Moje su oči skasle. Nije tebi momak apsolutno ništa. Na mome dlanu. Njihova lica i obličja su užasna i čudna. Samo ja mogu njihovu srušenu ljepotu obnoviti. Do bezdana pakla sam zaronio bez straha. Nametnut ću im svoju volju, zakon svjetlosti. Ma nije tebi momak ništa. Možeš ti raditi. Oči zgasle na mome dlanu.